Ma ovdje se već slavi, ovdje se već slavi jer jasna je situacija da Hajduk neće pobijediti hrvatskog dragovoljca. Dvije minute još sudačke nadoknade i onda će uslijediti veliko slavlje i ovdje u Čakovcu. Frane Čačić, svi čekaju na Zagrebovoj klupi da utakmica završi, da zajedno proslave taj naslov prvaka. Posljednja utakmica protiv Kamena Ingrada bit će više revijalnog karaktera za njih. I Bijeli Anđeli su već tamo spremni za slavlje. Čakovčani još uvijek pokušavaju uloviti taj jedan pogodak koji bi donio tri boda. Sada još samo sekunde zaista dijele Zagreb do njihovog povijesnog uspjeha, do prvog trofeja u povijesti kluba. Zlatko Kranjčar ne može suzbiti svoje emocije, bez obzira što se trudi ostati miran, dostojanstven do samog kraja, ali ovdje je sve jasno. Pričekat ćemo ipak jednu minutu sudačke nadoknade koja se još ovdje mora odigrati. Može li tu Zagreb i pobjedom potvrditi prvo mjesto? Tadić. Tadić, prekršaj. Evo ga, čovjek koji je osvojio dvostruku krunu s Dinamom, sada i sa Zagrebom osvaja prvenstvo Hrvatske. Evo ga, počelo je slavlje, još uvijek se igra na terenu, ali Zagrebaši slave, Zagrebaši su prvaci Hrvatske, još uvijek igra traje tamo, znamješta se izvođenje slobodnog udarca. Svi fotoreporteri dotrčali su ovdje slikati klupu Zagreba. Viče ih četvrti sudac Hrvoje Kurtović, koji se trudi da sve to ipak poprimi kakav takav oblik regularnosti do kraja, ali tu više igre u Čakovcu neće biti. Zapalila se i baklja tamo gdje su Bijeli Anđeli. Biće još vremena za izvođenje ovog slobodnog udarca. Evo slobodnog udarca za Franu Čačića kroz živi zid do Stamenkovića. Čakovec će brinuti svoje brige, još ima posljednje kolo s Varteksom i ovo je povijesni trenutak za klub iz Kranjčevićeve. Mnoge njihove generacije željeli su doživjeti ovaj trenutak. Bio je Zagreb i u trećoj, i u drugoj, i u prvoj Jugoligi. Nikad nije igrao važniju ulogu. U Hrvatskoj nogometnoj ligi dva puta je bio blizu osvajanja naslova prvaka. Nisu uspjeli i sada će ova generacija ostati zapisana u klubskoj povijesti. Zagreb slavi na gostujućem terenu osvajanje naslova prvaka, ali fešta je velika. Počelo se slaviti sada, slavit će se, vjerujem, cijelu noć. Jedna velika klapa, jedna skupina igrača koju nitko nije shvaćao ozbiljno možda na početku prvenstva, ali pokazali su i dokazali svojim rezultatima da zasluđeno slave. Treba ih nabrojiti: Vladimir Vasni, Stavrinski, Pirić, Bulat, Ješe, Duro, Hasančić, Olić, Krpan, Milinović, Štrok. To su oni koji su započeli utakmicu. Pa Tomić, Tadić, Šarić, Bojan Tadić, Čačić, Šabić, Osibov. Ne treba zaboraviti ni one koji nisu tu, koji danas nisu igrali zbog ozljeda. Antonio Franja, Kruno Lovrek, Bernard Brnjić, svi su oni dali veliki doprinos osvajanju naslova prvaka i sada Zagrebaši sve to dijele sa svojim navijačima. Bijeli Anđeli je jedna od najmlađih navijačkih skupina u cijeloj Hrvatskoj, skupina koja nije bila nikad upletena u nikakve navijačke ekscese i zajedno se slavi. Tu je, spomenuo sam već, Dražen Biškup, tu je Drago Marić, direktor, Marčinković, predsjednik kluba koji je uložio puno svojih živaca, ali i emocija i novaca u ovaj projekt. I Zagreb je sada prvak Hrvatske, prvi puta u svojoj povijesti. Bijeli iz Kranjčevićeve slave, Ivica Olić i njegovi suigrači, eto, doživjeli su zaista najblistavije trenutke ove karijere. Svi su ostali bez dresova, svi su još uvijek tu na terenu i još dugo, dugo u noć će se slaviti ova pobjeda Zagreba. Rekao sam već, u posljednjem kolu samo revijalna utakmica za Zagreb protiv Kamen Ingrada. Tada će biti prilika i za navijače Zagreba, ali i za sve ostale ljubitelje nogometa da pozdrave nove prvake na njihovom stadionu. I čakovečka publika ovdje ustala na noge, pozdravili su Zagrebaše, nove državne prvake. Naravno, Čakovec će se još boriti za opstanak grčevito do posljednjih minuta, ali objektivno se ovdje zapljeskalo Zagrebu, koji je igrao 0-0 u ovoj utakmici, ali mogao je i pobijediti, i jedan bod koji je, eto, dovoljan
za naslov prvaka kolo prije kraja. Dakle, 11. prvenstvo Hrvatske je rješeno. Nogometni klub Zagreb prvak je Hrvatske i ovdje zasluženo slavlje. 10 minuta, pa samo kratko, dakle, da ih još proanaliziramo. Ovo je 23. minuta, dakle, krasan prodor Ješaja i nedostaje samo onaj završni udarac. Malo je tu falilo da Zagreb stigne do prednosti. Josipe. Naslov prvaka, kakav je osjećaj? Pa lijep i ugodan, još možda vjerojatno nismo ni svjesni da smo prvi, ali moram reći da smo i bez obzira na ovu današnju utakmicu da nismo poentirali sa 3 boda, vjerovali u taj naslov i mislim da je Zagreb danas zasluženo došao do te titule. Ja se nadam da u Čakovcu smo se prezentirali dobro, htjeli smo pobijediti, nismo uspjeli, ali sve u svemu, mislim da analizirajući cijelu sezonu ovako na brzinu, na kratko, Zagreb je zaslužio ovu titulu i meni je jako drago kao treneru, drago mi da su igrači izdržali te sve presije, da su oni izborili tu poziciju, isto tako drago mi je zbog kluba Zagreba, zbog ljudi koji su uložili puno i sebe i financija u samoj organizaciji, tu mislim na predsjednika Marčinkovića, na direktora Marića i mislim da smo svi zajedno sa navijačima, kojih nije veliki broj, ali ipak i oni su ti, dio su nas, da smo zaslužili sve ovo, a o jednoj daljnoj, jednoj analizi reći ćemo tek za 7 dana kad sve završi, ali mi je drago da smo mi danas, evo to već, u situaciji da možemo postaviti u titulu. Evo dakle, tako je to izgledalo odmah nakon utakmice u Zagrebovoj slačionici. Koliko vidim, mobiteli zvone cijelo vrijeme, pratite put momčadi iz Čakovca prema Zagrebu. Damire, od koga je stigla prva čestitka? Pa meni osobno stigla je od moje obitelji, koji su bili non stop uz radio prijemnik, tako da čim je završila utakmica, stigli su ono pozivi iz Rijeke, iz okolice, tako da... Da stvarno, evo, od kad smo krenuli do sada, kad smo morali isključiti mobitele, stalno stižu čestitke. Nevjerojatna je vaša nogometna sudbina, ne? Prije nekoliko godina ste s Rijekom ostali bez naslova u zadnjem trenutku, u posljednjem kolu. Sada ste, evo, u polusezoni promijenili klub i napokon stigli do tog velikog slavlja. Pa evo, mislim da sam imao jedan dobar feeling, ono što se kaže, da nakon 8 godina igranja u prvoj lizi osjetim tu slast pobjede i bit pobjednik na vrhu te piramide. I mislim da niko nije sretniji od ovog trenutka od mene, jer znam šta sam prošao 98. godine. Nije mi bilo lako, ali eto, uspio sam se ja osobno vratiti i kažem, presretan sam. Ivice, ja već dugo pratim utakmice Zagreba, ali moram priznati da nikad nisam vidio, ja mislim jedno 20 godina, da su baklje zapaljene na Zagrebovim utakmicama. To je nešto što je danas, ja mislim, šokiralo mnoge u Hrvatskoj. Pa je, s obzirom da je na početku prvenstva bilo jedno 10-tak navijača, sad se skupi već jedno 200-300 i bile su i prve baklje čak i, ne znam, pomalo to kreće na bolje i ukoliko bi klub nastavio ovako dobro funkcionirati, ne sumnjam da bi bilo iz utakmice u utakmicu više navijača, pa tako i baklje. Ja ću sada zamoliti još jednog našeg gosta da nam se pridruži u ovom trenutku. S nama je trener Hajduka, Slaven Bilić. Slavene, dobro nam večer, dobro nam došli. Hvala na početku, moram reći odmah što ste se odazvali našem pozivu, jer mnogi treneri u nas ne bi prihvatili poziv, ali vi ste ostali engleski gentleman, gospodin, kao što ste uvijek bili i drago mi je da ste s nama u studiju. Dobro, ja sam ga prihvatio prije 2 dana. Da, to znači da bi se predomislili, ne, da li kraj nema, naravno, ja sam siguran da to se, sasvim drugačije. Bilo, dakle, jedna fantastična serija Hajduka je iza vas, ali prekinuta je u najgore mogućem trenutku. Pa da, mi smo igrali stvarno dobro, sve bolje i bolje i ovaj, trenirali, stvarali tu atmosferu koja je istina, da što govore ljudi koji su dio tog kluba, da li kuhari, ekonomi ili ovi treneri, da takva atmosfera nije bila na Hajduka od davno. Eto, danas smo
smo izgubili isključivo našom krivicom, jer smo u utakmicu ušli malo onako lako ćemo. Ne bez želje, ne. Međutim, nismo bili po ovako teškom terenu i protiv ovakvoga protivnika koji se de facto bori za goli život. Nismo ušli s onoliko žara koliko je potrebno da se dobije jedna ovakva utakmica. Dečki su rekli da su imali povremenu informaciju o zbivanju u Sigetu. Jeste li vi imali informaciju što se događa u Čakovcu, barem na klupi? Pa u biti ja sam pretpostavljao, nismo. Nismo imali te svoje ljude na tribinama danas izvještavaju. Ja sam pretpostavljao da je 0-0 jer je službeni spiker je govorio stalno promjene rezultata ne spominjući Zagreb, ali sa tribina se čulo 2-0 za Zagreb, 3-0 za Zagreb, 1-0 za Zagreb. Međutim, ja sam pretpostavljao da je to laž, je li, da je to nekakva provokacija. Međutim, mi nismo, mislim, glupo bi bilo reći da nas ta utakmica nije interesirala, hvala Bogu da nas je interesirala, jer je bilo van naših ruku sve to. Međutim, ja sam pokušao apelirati na igrače da se koncentriramo samo na našu utakmicu protiv Dragovoljca, što smo mi napravili, ali ipak danas moram priznati da nismo zaslužili pobjedu. Ja predlažem da sada svi zajedno pogledamo izvješće s te utakmice, pa ćemo onda nakon toga